za drugim dolazite kod mene. Večerašnja tema je dosta specifična, a obzirom da još uvijek osjećamo utjecaj punog mjeseca, danas ćemo govoriti naravno o urocima i tema je postojali uroci. Doslovce kratki i dugi uroci. Vidite, piše vam na ekranu. Što to znači? Dakle, riječ je, štovani gledatelji, o kratkotrajnim i dugotrajnim urocima. Uroci, nagazi, nabačaji. Riječ je o pakostima koji djeluju protiv vas, a rade ih zli ljudi. Oni mogu biti, dakle, dugotrajni, kratkotrajni, znači mogu trajati dan, dva, a mogu trajati mjesecima, godinama, čak i desetljećima. Detaljizirat ću kasnije o tome na 064-607-070. Je broj telefona, dvije linije su od sada otvorene za vas. Zovite me odmah, dakle, mene i moje kolege, a prvi od mojih kolega sa mnom večeras je Mario ovdje u studiju, koji će vam se naravno i sam predstaviti. Mario, dobro večer. Dobro večer, Teo, dobro večer svim gledateljima Zodijaka. Ja sam Mario, večeras sam ovdje sa mojim kartama, mojim prekrasnim Lenormand kartama, koje jako volim, koje su vrlo precizne, dugi niz godina bavim se sa njima i sve što vam Teo kaže možete također provjeriti kod mene, ali ne samo to. Kod mene možete pričati koliko želite, pitati me što god želite, nismo ograničeni vremenom, isto tako ukoliko neko želi astrologiju, možemo i malo zaviriti u zvijezde, ja sam spreman, isto tako čekam svoje pozivatelje, dobit me možete tako da odaberete broj 064-607-070 i odmah odaberete moj kod 458. Hvala Teo. Hvala Mario, dakle, štovani gledatelji na 064-607-070 i kod 458 dolazite direktno kod Marija. A Hatidža je od ovog trenutka također uključena, evo pogledajte dolje desno, dakle, Hatidža, vrsna tumačica ciganskih karata, štovani gledatelji, ciganica. Riječ je o vrlo zahtjevnim kartama. Evo, ja sam okružen u plavom izdanju oko mene, a ona u zelenom. Što znači da ona korespondira sa silama planeta Venere, ako niste znali. A inače, Hatidža vam precizno odgovara na sva pitanja vezana za zdravlje, posao, ljubav. Dakle, slobodno nazovite na njen kod 185. Halo, halo, netko je stigao kod mene u studiju. Dobra večer, želim. Dobro večer. Recite mi. Ja bih pitala za svoga sina Vodenjak. Odlično. Znači, sin je rođen u znaku Vodenjaka. Idemo, štovana gospođo, odmah provjeriti što se događa. Kod sina su brze promjene situacije, međutim, vaš sin već 8 posljednjih tjedana nikako da donese ključne odluke. Naime, moram reći da ima nagaz koji je star punih 17 tjedana. Taj nagaz definitivno djeluje na suzbijanje, dakle, njegovih nakana da donese bitne promjene. Ja ću taj nagaz, tu magiju sa zadrškom, smjesta uništiti ovdje i sada. Spalit ću na ritualno na plamenu bijele svijeće večeras posvećeno mjesecu i ovom prilikom, dakle, inzistiram i naređujem da to zlo definitivno ode od vašeg sina. Vaš sin može biti spokojan, njemu kreće od večeras na bolje. Vama hvala na pozivu, a mi, štovani gledatelji, idemo dalje. Znači, na 064-607-070 za drugim stižete, vidim, stižete non stop i to mi je drago. Halo, dobra večer. Dobar večer. Recite mi horoskopski znak u kojem ste rođeni. Ne budem bila kod ovoga. Da, kod mene. Se definitivno ste kod crvenog maga. Recite mi horoskopski znak i slušajte me na slušalicu. Može? Ja sam rođena 8.11. Dobro. Od 1940. Ok. Vi ste, znam da ste škorpion, idemo provjeriti što se, dakle, s vama događa. Ovako, blokade imate na materijalnom planu, definitivno. Te blokade su učestale već zadnjih 5 punih mjeseci. Međutim, gospođo, vi imate urok, riječ je o karti vrag koja se otvorila na izravnim utjecajima. Rađenje od strane osobe rođene u znaku blizanci, na ženska osoba je radila taj urok kako bi vas sputala na financijama. Ali ja ću smjesta taj urok uništiti. Budite spokojni. Dakle, nije, nije,
nije na financijama. Ona meni potepi hoćete vi dlake. Hoćete vi mene slušati što vam ja govorim? Vi da niste nazvali, vi biste doslovce bankrotirali.